Dakle, ja sam Gordana Miškolin, članica glavnog vijeća Hrvatskog strukovnog sindikata i naravno povjerenica KBC Zagreb. Upozorili ste i na prosvjedu pred KBC-om Zagreb neki dan da očekujete zapravo da nije pravedno da su liječnici dobili, da vi niste dobili ništa, isto tako nazvali premijera očukom. Što poručujete, što očekujete od njega i kako komentirate da još nisu dobili? Pa ja bih sada samo jednu stvar rekla. Mi nemamo apsolutno protiv što je netko dobio. Ali mi zahtijevamo da dobijemo i mi. I ono što želim poručiti hrvatskoj javnosti i svim medicinskim sestrama i svim zdravstvenim radnicima. Hrvatska je imala svoje proljeće 71. A 2023. godine medicinske sestre i sustav zdravstva ima svoje proljeće. I zato izađite na sve ove prosvjede koje vas pozivamo kao najveći sindikat koji je u sustavu zdravstva i da jedini kao takvi možemo zajedničkim snagama i da svi zajedno izađemo van da dobijemo ono što je naše pravo. Nije dovoljno reći da prođe turistička sezona. Ako je turistička sezona, tada i medicinska sestra i svaki onaj koji radi u sustavu zdravstva mora potrošiti svoj novac na našem Jadranu. Nije problem niti 9. mjesec, ali čemu? Zašto moraju dobiti jedni, a da ne dobijemo mi koji živimo daleko ispod razine mnogih građana Republike Hrvatske. Ono što ću još jednom ponoviti što sam rekla i na KBC u Zagrebu. Nedopustivo je da neko sa 39-40 godina radnog staža sa najvišim dodacima jednostavno ne može zaraditi niti 1000 eura plaću. To je nedopustivo.